Každa de noć ja bojim se, jer ne znam kako dalje. Sve što je jednom vrijedilo, u tren je nestalo. I još se sjećam kako boli, kad u oči pogledaš, kad su riječi zrna soli, što na rani osjećaš. Sve me podsjeća na tebe, bjego krenem kao da si tu, ne to je, a srce sebe, ono zna da ljubiš nju. Sjećam kako boli, kad u oči pogledaš, kad su riječi zrna soli, što na rani osjećaš, sve me podsjeća na tebe. Ani, sjajno. Probili smo led. Dobro večer. Kako se osjećate nakon ove prva pjesma na Dori? Odlično. Drago mi je da sam otvorila ovako svečanu večer. Dobro, inače ste počeli kao studijski vokal, nakon toga u grupi Turbo X iz Velike Gorice. Gdje vas možemo vidjeti i čuti? Možete nas vidjeti na razno raznim gažama širom Zagreba i zagrebačke okolice. Svakako sviramo aktivno, svaki vikend. Eto, ako se zateknete negdje. Sjerno. Ani, je li Dora uvod u samostalnu karijeru? Pa ja želim nastaviti samostalnu i naravno dečki iz benda isto tako me podupiru, ali i s bendom idemo dalje. Onda vam želimo puno sreće. Puno sreće, jedan veliki pljesak molim vas Ani, koja je evo probila led na ovogodišnjim danima Hrvatske televizije. A mi već stižemo do prvog bloka promidžbenih poruka. Uvijek. Jedno kviz pitanje. Kako da ne? Pazi ovako. Koja se riječ najčešće spominje u naslovima pjesama ovogodišnje Dore? A. Ljubav. B. Ljubav. C. Ljubav. D. Ljubav. Ja mislim da to nije moje područje, barem ne večeras. Dobro, možeš uzeti Jokera, na primjer. Da, Alan Hržica, uzmi svu svoju ljubav.